demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Gospodine predsjedavajući, predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakire Izetbegoviću, gospodo predsjednici i članovi potpredsjedništva Stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine, dragi gosti, poštovani saborci, članovi simpatizeri Stranke demokratske akcije, uvaženi kandidati, dragi prijatelji, eselamu alejkum. Velika mi je čast i odgovornost što sam nosila s liste za Skupštinu Tuzlanskog kantona. Liste koje čine odgovorni, sposobni, odlučni, iskusni i mladi kadrovi Stranke demokratske akcije. Naši kandidati su volja opštinskih odbora Stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona. Dame i gospodo, na izborima 2010. godine u Tuzlanskom kantonu pobjedile su neke druge stranke i neki drugi kandidati. Mnogo su obećali, a narod im je, nažalost, povjerovao. Obećali su državu za čovjeka, posao za čovjeka, brža i bolja radna mjesta. Pitam ja nas sve ovdje prisutne, gdje nam je država za čovjeka? Gdje su nam radna mjesta i gdje je čovjek? Na kraju tih njihovi 4 godine, umjesto ispunjenih obećanja, imamo političku pat poziciju. 6-7 smijenjenih i nasilno imenovanih vlada Tuzlanskog kantona. Zastoj u reformama, ogromna zaduženja, izgubljeni 10.000 radnih mjesta, narušen i financijski ugrožen zdravstveni sistem, uništenu privredu, 20 mjeseci neisplaćena sredstva za stambeno zbrinjavanje boraca i njihovih članova porodica, 20 mjeseci nenabavljena ortopedska pomagala ratnim vojnim invalidima, neisplaćene dječje doplatke, neisplaćena sredstva socijalno ugroženim kategorijama, majkama, porodiljama, neisplaćena sredstva za primarnu poljoprivrednu proizvodnju i neisplaćena sredstva borcima za dženaze i sahrane. Neisplaćene stipendije učenicima i studentima i neisplaćena namjenska pripadajuća sredstva opštinama Tuzlanskog kantona. Zajednička vlada Socijaldemokratske partije i Stranke za Bosnu i Hercegovinu neracionalnim planiranjem i trošenjem budžeta napravili su akumulirani deficit budžeta od 186 miliona KM. Zbog toga imamo opće nezadovoljstvo, nestabilnost i socijalne nemire. Sve što je SDA godinama mukotrpno radila i u izgradnji, jačanju i razvoju kantona, oni su brzo uništili. Nakon svih nedavnih problema koji su napravili, ponovo će obećati, ali sam siguran da narod neće povjerovati i da će tu vlast i stranke 12. oktobra kazniti. Tako je. Dame i gospodo, dok je SDA bila vodeća stranka u Tuzlanskom kantonu, sve ovo što sam malo prije kazao nije se dešavalo. Sa jedinstvenim i snažnom podrškom birača, sa našim iskusnim i sposobnim kadrovima, osigurat ćemo snažnu političku poziciju Tuzlanskog kantona, formirati stabilnu vladu, zaustaviti gubljenje radnih mjesta, osigurati privredni rast, razvoj i nova radna mjesta. Osigurat ćemo ravnomjeran razvoj Tuzlanskog kantona. Provest ćemo mjere koje će poboljšati poslovni ambijent, smanjiti javnu potrošnju, podržati domaće proizvođače, privući investicije i aktivirati resurse, voditi računa o stabilizaciji privrednih društava, voditi računa o boračkim populacijama i 100% provodbi zakona o dopunskim pravima boraca i članovi njihovih porodica.
voditi računa o civilnim žrtvama rata i socijalno ugroženim kategorijama. Vodit ćemo računa da svim građanima Tuzlanskog kantona osiguramo zdravstvenu zaštitu. Obezbijediti više sredstava za poljoprivrednu proizvodnju. Posebnu pažnju posvećemo saniranju šteta nastalih od poplava i klizišta. Dragi prijatelji, samo odgovorna, uporna, odlučna i dosljedna politika može pokrenuti Tuzlanski kanton naprijed. Mi imamo viziju, imamo ozbiljne i sposobne ljude koji to mogu i koji znaju. Zbog toga je važno jedinstvo i ubjedljiva pobjeda Stranke demokratske akcije na predstojećim izborima. Ne zaboravite, kad god je bila jaka SDA, bila je jaka i BH. Našem kandidatu za bošnjačkog člana predsjedništva Bakiru Izetbegoviću trebamo dati maksimalnu podršku da ubjedljivo pobjedi, jer je dosadašnjim radom za jedinu nam Bosnu i Hercegovini to zaslužio. Gore zastave, gore zastave! Kada dobijemo mandate u Skupštini Tuzlanskog kantona, dovršit ćemo započetke projekte i iznaći sredstva za nove projekte na području općine Sapna. Skupština i vlada Tuzlanskog kantona uvijek će biti na raspolaganju u općini Sapna. Glasajte za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića. Glasajte za SDA i njene kadrove. Ujedinimo se. Nije vrijeme za rasipanje bošnjačkih glasova. U jedinstvu je snaga. Želim vam puno zdravlja, porodice i svake druge sreće. Esselamu alejkum.